A mi nastavljamo odmah i razgovore u studiju. Moja nova gošća je predsjednica kluba Socijaldemokrata Ivana Posavec-Krivec. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Dakle, prije raskola u SDP-u, zakon koji će sutra doći na dnevni red u Sabor, koji je ovdje malo prije predstavila i Sabina Glasovac, je zapravo zakon koji ste vi onda zajedno pisali dok ste bili dio jedne stranke, jel tako? To onda znači da vi podržavate taj zakon i da ćete biti uz SDP u obrani i u glasovanju o tom zakonu o pobačaju. Pa hvala vam na tom pitanju i prilici da pojasnim neke stvari. Da, ovaj zakon koji je iznjedren iz SDP-a 2019. godine, znači ne samo u prošlom sazivu Hrvatskog sabora, nego i u prošlom rukovodstvu SDP-a, zapravo je put prema načinu rada u parlamentu kada vladajući nemaju odgovore na potrebna pitanja, već to čini oporba. To smo učinili tada odgovorno prema svim ženama u Republici Hrvatskoj, kojima je Ustavni sud svojim rješenjem omogućio da iskoriste svoje pravo, znači pravo na slobodu odabira i na neki način naložio zakonodavcu, u ovom slučaju i vladi i Saboru Republike Hrvatske, da mijenja zakon u roku od 2 godine. I danas kada je ova priča oko nesretne trudnoće mlade žene u Republici Hrvatskoj pobudila interese svih medija, ne treba zaboraviti da istovremeno se naš premijer, gospodin Andrej Plenković, i njegov HDZ hvale sa najdugovječnijim mandatom jednog premijera u Republici Hrvatskoj. I onda ću ja s ovoga mjesta podsjetiti da je upravo ta njegova dugovječnost duža od roka koji je dobio od Ustavnog suda. Znači, rješenje datira iz veljače 2017. Od tog rješenja do danas prošlo je već punih 5 godina, a mandat Andreja Plenkovića je 6 godina. I već se to trebalo napraviti. Premijer je rekao da je Ustavni sud čekao 27 godina i da nema razloga da oni sad idu izmjene, rekavši da bi tu trebale manje promjene, ne suštinske, ali to sam pitala i gospođu Glasovac, pa ću i vas. Zašto se SDP u svom recentnijem mandatu, dakle drugom u vrijeme Zorana Milanovića, nije pozabavio tom temom, kada su onda već počele u društvu se javljati pojačano, dakle i prizivi savjesti i zapravo ženama na neki način onemogućavati, poput bolnice Sveti Duh, da se tamo uopće pobačaj ne može napraviti na zahtjev niti do 10. tjedna. Zašto SDP nekako se nije uhvatio tog problema koji je vrlo delikatan i vjerojatno nijedna stranka ga rado ne otvara i ne ulazi u to pitanje? Dakle, moram priznati da su Socijaldemokrati cijelo vrijeme u onom periodu kada su obnašali vlast zapravo imali svjesnost o potrebi unapređenja reproduktivnih prava žena, unapređenja svih prava žena u Republici Hrvatskoj. Tako nemojte zaboraviti da je upravo u tom mandatu pod ministrom Rajkom Ostojićem stvoren i u Saboru prihvaćen zakon o medicinski potpomognutoj oplodnji. I upravo tada je i ovaj zakon doživio određene izmjene da bi se ta dva zakona uskladila. Dakle, ovaj zakon je iz 78. godine, ali taj zakon je 78. za Europu i za mnoge zemlje bio avangarda. Taj zakon je u mnogim zemljama još i danas nedostignuta razina zaštite ženskih prava. Ali ovaj zakon moramo mijenjati iz niza razloga. Jedan od razloga je što je medicina u tih 40 i nešto godina jako, jako puno napredovala. Ima puno prostora u kojima možemo dodatno unaprijediti reproduktivno zdravlje žena. Ima prostora koji je pokazan u Republici Hrvatskoj da ga treba dodatno izgrađivati. A i ovo rješenje Ustavnog suda jedno je od važnih točaka zbog kojeg ovaj zakon treba mijenjati. Dobro, ono što je gospođa Glasovac ovdje već predstavila kao sada izvorno prijedlog SDP-a, budući da ste vi sada drugi klub, ali nebitno, pisali ste ga zajedno, je dakle to prvo da bi se išlo na gestacijsku dob ploda do 12 tjedana, ovaj zakon regulira do 10. I druga stvar, da bi se više išlo u smjeru da se trudnoće, odnosno abortusi, rade medikamentima, a ne kirurški. I sve u redu. Međutim, da li bi ovaj zakon i u jednom segmentu, jer i to se sad pokazuje da liječnici interpretiraju na različite načine, budući da 78. nije bilo moguće da u 22. tjednu plod preživi jer medicina nije bila na toj razini razvoja, bi li taj zakon trebao regulirati nakon 10. tjedna i tu visoku gestacijsku dob, što kada se radi o plodu starijem od 22 tjedna i što kada se radi o feticidu, jer ginekolozi s kojima smo razgovarali, čak i dekan medicinskog fakulteta, kaže to zakon ne regulira, mi feticid ne radimo. I on doista nikad u Hrvatskoj nije napravljen. Treba li se zakon i time pozabaviti?
Tematika ovog zakona nije tematika u tom širokom segmentu o kojem danas pričamo. Ovaj zakon je definirao do kada se može izvršiti prekid trudnoće na zahtjev žene. I tu se pomiče sa 10 na 12 tjedana gestacijske dobi, upravo iz niza razloga koje ste i sami spomenuli, da ih ne ponavljam. Ovdje nema, niti je u starom zakonu bilo, niti je u novom zakonu definirana gornja granica. To su definicije koje definira Svjetska zdravstvena organizacija. Dobro, stari zakon 78. nisam sigurna niti da je to mogao, jer nije bilo tog medicinskog dostignuća da dijete rođeno u 22. tjednu može preživjeti. E sad, obzirom na odmak od 43 godine, je li onda i to nešto? A vidimo da se na to liječnici pozivaju kao na nešto što je jedna sfera za njih neugodna. Pišući ovaj zakon, smatrali smo da to nije potrebno definirati zato što to ne definiraju ni druge zemlje Europske unije. Dakle, mi smo ovdje... To ste uspoređivali. Uspoređivali smo, napravili smo velike analize. Neki da, neki ne. Znači, ovo je zakon koji definira jednu sredinu unutar zemalja Europske unije. On nije niti najrestriktivniji, on nije niti najliberalniji. Ovo je zakon koji je primjeren za naše društvo. Ovo je zakon koji je za nultu razinu sloboda u Republici Hrvatskoj postavio ono što smo mi baštinili više od 40 godina. I ovaj zakon ne smije biti ni u kom segmentu restriktivniji od zakona koji smo imali do sada. On mora biti moderniji, mora biti nadograđeniji upravo onome što je u međuvremenu znanost rekla. A znanost je rekla da ako se utvrdi da imamo malformaciju ploda, da onda je na ženi odabir da li će prekinuti tu trudnoću ili će ju pokušati iznijeti do kraja. I tu se sada vraćamo na situaciju koju imamo u Hrvatskoj. Znači, naš današnji zakon odgovara i na to pitanje, ali se taj zakon zlorabi. On se zloupotrebljava u neke dnevno političke svrhe. Dobro, i na zapravo... koji način se zloupotrebljava? Zakon, dakle, kaže nakon 10. tjedna žena ima pravo zatražiti mišljenje komisije, povjerenstva, kako god se već to zvalo, koje onda zapravo odobrava. Zapravo je zakon to prebacio na povjerenstvo koje će odlučiti, a koje je u Hrvatskoj odlučilo da majka na to nema pravo, dok je u Sloveniji odlučilo da ima pravo. Izuzet Svetog Duha koji je rekao da ima pravo, ali da oni to ne znaju napraviti. E pa prvo ćemo krenuti od toga kako je moguće da različiti liječnici u istoj državi isti zakon tumače na različite načine. Kako je moguće da uz sva tumačenja ministar traži još dodatna povjerenstva koja će to tumačiti i postavlja se pitanje na kojim osnovama. Osim ako nismo ovdje došli u situaciju da odugovlačimo i da zapravo ovu jadnu ženu na neki način već tri tjedna držimo u totalnoj neizvjesnosti, u jednoj određenoj psihozi, da pravo koje ona ima na medicinski zahvat u Republici Hrvatskoj njoj nije omogućen. Dakle, ona je sada pod nizom razloga. Jedan od razloga je da to u Hrvatskoj nema tko izvesti, pa vas pitam zašto to nema u Hrvatskoj tko izvesti, kako je to moguće da se specijaliziraju. Dobro, zato ja pitam, ne bi li zakon trebao onda biti konkretni i po pitanju, jer gospođa Glasovac ovdje kaže bolnice su dužne, to zakon kaže, ovaj vaš koji predlažete zajednički, da osiguraju ženama dostupnost pobačaja, međutim, evo, kako da bolnica osigura da bude i ginekolog koji nema priziv savjesti? Evo, mi smo kako to predvidjeli ovim zakonom. Mi smo to ovim zakonom predvidjeli u članku 27. Financijskom penalizacijom? Gdje smo, ne samo financijskom penalizacijom, već smo tražili od odgovornih osoba u ustanovama, znači gdje se ne vrši prekid trudnoće radi priziva savjesti, da se to omogući da zaposleni liječnici moraju moći izvršiti uslugu prekida trudnoće. Znači, jasno je da se zna. Mnogi ginekolozi su... Dozvolite mi samo da završim. Ima također na to zakonsko pravo i ne može ga se natjerati da on to radi. Mnogi ginekolozi u Republici Hrvatskoj pozivaju na registar. Na registar ginekologa i liječnika koji su u prizivu savjesti. Jer nevjerojatno je da ste vi sa prizivom savjesti u svojoj liječničkoj karijeri započeli u poznim danima. Znači, vi ste se već u specijalizaciji za određenu struku trebali definirati kao prizivatelji prizivatelji Dobro, savjesti. Dobro, netko je znači, osvijestio u nekom trenutku i je, ali vrlo to interesantno da ima istih liječnika koji su u javnim klinikama ili negdje drugdje prizivatelji savjesti, a u slobodno vrijeme to nisu. Puno se o tome govori. Ne bi li to trebalo prijaviti i najstrože sankcionirati? Doista, ako netko u bolnici se poziva na savjest, a u privatnoj praksi radi pobačaj. Pa upravo o tome vam pričam, da nam je u Hrvatskoj potreban uz
to da je definirano zakonom na tko je odgovoran u bolnici, a u bolnici je odgovorna onda odgovorna osoba. Iznad odgovorne osobe je njen osnivač, da li je to država ili u nekim slučajevima kao što je Sveti Duh, grad Zagreb. Uz to je potrebno imati i registar prizivatelja savjesti i onda će u registru biti potpuno evidentno i jasno i moći će se prema tome raditi rasporedi u samim bolnicama, pa ćete vi znati da kad i zapošljavate, odnosno selite osoblje, da li su oni prizivatelji savjesti ili nisu, i sami ćete moći regulirati odnose unutar svog odjela. To u ovom slučaju nije riješeno i zapravo je taj priziv savjesti neki proziran zid, stakleni zid ili kako god želite, na koje žene nailaze u Republici Hrvatskoj. Ovaj zakon je trebao omogućiti ne samo da taj pobačaj ili prekid trudnoće postane dostupan, ne samo radi priziva savjesti, već i geografski da postane dostupan. Jer danas u Republici Hrvatskoj, i sami znate, imamo onu crnu mapu koja pokazuje u kojim bolnicama uopće nije moguće izvesti prekid trudnoće. Ako se ne varam, 4 bolnice u Hrvatskoj. Da, i znate kako su one raspoređene po Hrvatskoj. Znači, mnogim ženama je to i jako skupo, još je i nemoguće doći u bolnice koje to vrše. Zato je izuzetno bitno da posljedično u promjenama zakona dođe i do toga da taj zahvat postane besplatan. Dakle, ako su to žene koje su nositeljice zdravstvenog osiguranja u Republici Hrvatskoj, one moraju imati taj medicinski zahvat dostupan. Ako se događa slučaj kao što se dogodio sa ovom mladom trudnicom, onda se njoj mora, kao i sve druge medicinske zahvate, omogućiti da ga ona napravi tamo gdje su liječnici osposobljeni. Jasno, ako je to u Sloveniji, znači dužna je Republika Hrvatska platiti taj zahvat. Evo, mi imamo i na našem portalu priču na Hrvatskom radiju sučeljavanje slovenskog liječnika i hrvatskog liječnika ginekologa, gdje slovenski liječnik šefu Rebra, dakle Čorušiću, kaže da je zločesto govoriti o eutanaziji djeteta, odnosno ploda u maternici. Naši liječnici, obzirom kada je riječ o feticidu, potrebno je plod usmrtiti prije tog prijevremenog induciranog poroda. To nazivaju eutanazijom, dok Slovenci kažu da je to licemjerno jer ne može biti govora o eutanaziji. Doista jedno delikatno pitanje koje otvara brojne etičke i svjetonazorske teme, u ovom slučaju i stavove pojedinačne. Kako vi gledate na to? Pa gledajte, vrlo je jednostavno. Znači, mi se držimo Konvencije Ujedinjenih naroda, Konvencije o pravima djeteta, gdje možemo govoriti o osobama nakon njihovog rođenja. Dakle, sve ono što je prije rođenja u ovom segmentu nema potrebe ovako razmatrati. Stvarno ispadamo vrlo licemjerni. Dakle, do samoga poroda sve je to trudnoća. Unutar trudnoće uvijek postoje komplikacije. Dakle, sve manji broj trudnoća koje izlaze bez komplikacija i treba stvoriti medicinske pretpostavke i zakonodavne okvire kako bi se te trudnoće bezbrižno iznijele ili kako bi završile bez dodatnih posljedica za zdravlje žene, za zdravlje ploda, odnosno za psihofizičko stanje majke. I mislim da smo tu potpuno jasni. Mi smo na istim osnovama na kojima smo bili i prije. Znači, prekid trudnoće do 12. tjedna gestacijske dobi treba biti na zahtjev. Dobro, i mislim da sa ovih 2 tjedna ćete izazvati polemike u javnosti, ali dobro, to je sad pitanje nekih struja političkih ovakvih ili onakvih. Ok, recite, prekrivala sam vas. Pa znači, ako do 12, a nakon 12 potpuno jasno u skladu i sa važećim zakonom, u uvjetima u kojima je to za zaštitu zdravlja majke, malformacije ili plod dijela. Da, samo što kod nas, evo nažalost, u Hrvatskoj se pokazalo da to svatko tumači na svoj način i što su teške malformacije i da se onda u procjenu može li plod preživjeti ili ne može. Sve se to nekako zakompliciralo na jedan način gdje je svjetonazor očito prevladao. Očito i neke možda zakonske odredbe koje bi možda mogle biti detaljnije, pa da onda tih interpretacija nema. Da. Dobro, u Sloveniji, važno je napomenuti, je možda 1-2% do 3 najviše liječnika s prizivom savjesti ginekologa. U Hrvatskoj je to 50-60%. Pa gledajte, tragove i razloge zašto je tome tako trebamo tražiti povratku u doba kada su te specijalizacije raspisivane, u vrijeme u kojem su ti liječnici koji su danas kliničari na bolnicama završavali te specijalizacije i periodu u kojem smo živjeli. I vrlo je jasno kako su se teško dobivale specijalizacije, da su to
na neki način u medicini najtraženije specijalizacije, zato što ona između ostalog nudi i jedan segment rada izvan bolnice, znači koji je u svakom slučaju vrlo atraktivan mladim liječnicima, i da krenimo od toga način edukacije. Dakle, taj način edukacije je iznimno bitan da prati standarde svjetske i europske medicine. Znači, nemoguće je po našim razmišljanjima da mladi specijalizanti završe svoju specijalizaciju, a da se u specijalizaciji nisu susreli sa nekim slučajevima. Ne, pa nije dobro, nužno da se to... se, koliko sam ja upoznata, upravo i uče pobačaj. Mi smo razgovarali, oprostite, sa nizom mladih liječnika koji su doktorirali prije godinu, dvije ili tri. I cijelo vrijeme se govori da takvih zahvata u Hrvatskoj ima jako malo i da se ta praksa u Hrvatskoj ne može steći. Ali tada taj fakultet treba organizirati praksu u drugim srodnim klinikama gdje oni to mogu naučiti i prenijeti znanje u Hrvatsku. Gdje to može onda ići? Znači, ovo ne može biti nekakva isprika. Mi sada nemamo educirane kadrove. Čija je odgovornost da ih nemamo? Resornih ministarstava? Čija je odgovornost? Premijera i vlade? Znači, recimo, dobro, ono što je potpuno jasno... To su se otvorila brojna pitanja, jer da, nominalno postoji to pravo, ali evo u stvarnosti vidimo da postoje bolnice koje ili uopće ne rade abortus poput Svetog Duha radi priziva savjesti, a da ni jedna u Hrvatskoj nije napravila feticid. Ako nije napravila ni jedna, znači da neke stvari doista i zakonski tu treba regulirati, jer ne vidim da bi neki novi zakon koji neće dotaknuti i to pitanje da će išta riješiti ako imamo situaciju da. Sad. Mi smo spremni ovaj zakon još s obzirom na najnovije elemente nadopuniti određenim amandmanima i određenim poglavljima koje smo pripremili kako bismo obuhvatili pojam feticida, kako bismo obuhvatili neke druge segmente, ali ćemo o tome sa kolegama iz oporbe procijeniti da li je to sada najpametnije da to činimo kroz nadopunu ovoga zakona ili da tu taj segment riješimo jednim sasvim novim i drugim zakonom, obzirom da je ovdje riječ o medicinskom prekidu, zakonu o medicinskom prekidu trudnoće. Prvenstveno se on bazirao na medicinski prekid trudnoće na zahtjev. Tako gospođo Posavec, jednostavno, krivec, da, mi to područje nismo ispustili, kao što nismo ispustili niti područje priziva savjesti. Dobro, sada imamo u eteru konkretan slučaj koji je doista rijedak. Takvih slučajeva doista nema puno i on je doista specifičan po mnogim stvarima i on je otvorio sad jednu široku raspravu koja je upozorila i na određene rupe ili područja koja bi se mogla dodatno eksplicirati i u zakonu, ali i na činjenicu da zapravo ginekolozi u skladu sa svojim svjetonazorima određene stvari ne rade, a žene na njih zakonski imaju pravo i sve to nekako treba uskladiti. Ali gledajte, onda dozvolite mi da to kažem na samom kraju. Onda je to pitanje političke volje. Političke volje u Republici Hrvatskoj. Da li ćemo poštivati zakone? Ovdje je na snazi zakon. Stavimo ga onda izvan snage i recimo da žena na to nema pravo. Ili se drugačije postavimo prema toj samovolji ginekologa. Dakle, kako je moguće da neko radi u javnoj ustanovi, da prima plaću iz proračuna Republike Hrvatske i da se oglušuje na segmente zakona? Znači, netko tu mora biti odgovoran. Dobro, s druge strane imamo i zakonsku mogućnost da si u prizivu savjesti. Da, ali ne može cijela ustanova biti u prizivu savjesti. To o tome da, pričamo. Kako osigurati da postoje načini da se osigura, da. Samo treba malo više volje, treba se tom temom bolje pozabaviti. Evo vidjet ćemo hoće li biti više volje ili kada se ovaj slučaj isto malo primiri pa će sve pasti u zaborav. Kod nas je problem što sve ide ad hoc. Kad se problem otvori, onda mi nešto rješavamo sustavno, zapravo vrlo, a gotovo nitko ne promišlja da bi neke stvari trebalo riješiti i kada nisu goruće, pa možda više hladne glave. Ali gledajte, ja ću vas sad podsjetiti. Evo, bez obzira, kratko, da. Sad dakle, sam ja sa replikama. Ovaj zakon je izišao na svjetlo dana zato što se dogodio jedan gorući slučaj u Republici Hrvatskoj, ali ovaj zakon je od 2019. u kontinuitetu, u proceduri Hrvatskoga sabora. Pa nitko do ništa. Danas, dobro. Vlada Republike Hrvatske, niti prošla, niti ova, istoga premijera, na njega nije dala svoje mišljenje. On nama danas ponovno svim ženama u Republici Hrvatskoj ponavlja neće biti promjene zakona u njegovom mandatu. Da, mislim da smo to svi skupa dobro čuli. Dakle, zabetonirat ćemo postojeće stanje, žene ćemo i dalje slati u Sloveniju i u susjedne zemlje, a one će ovdje plaćati porez i zapravo će se nadati da će naići na nekog ginekologa ili ginekologinju u ustanovi koji će im zapravo pomoći. Koji će im dati tu uslugu. Hvala vam puno što ste bili gošća u programu N1. Hvala vama.